U gradskoj upravi grada Kaštela upriličeno je potpisivanje ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava poduzetnicima i poljoprivrednicima. Ukupna vrijednost sufinanciranih sredstava je oko 208 tisuća eura, čime će se sufinancirati 50 poduzetničkih projekata, a od toga je 15 novoosnovanih tvrtki te 37 projekata iz područja poljoprivrede. Evo, radi se već o potporama koje smo, ja mislim, možda peta, šesta godina koje provodimo. Radi se o iznosu od 208 tisuća eura, od toga spada 125 tisuća eura na poduzetnike, 80 i nešto na poljoprivrednike. Dakle, radi se o poduzetnicima sa područja grada Kaštela koji, evo, prijave nekakve svoje potrebe. Znam da su najveći iznosi koji smo dodjeljivali po poduzeću 4000 eura. Njih je 50 poduzetnika dobilo potporu, od toga moram naglasiti 15 novonastalih tvrtki. Dakle, evo, Kaštela se očito gospodarski razvijaju, nastaju nove tvrtke i uistinu, evo, mi kao grad moramo biti našim poduzetnicima tu suport i potpora u svakome pogledu. Također, 30 potpora je išlo za naše poljoprivrednike. Ono što sam ja primijetio u zadnjih dvije godine, vidim da se pojavljuju mladi poljoprivrednici, što me posebno veseli, pogotovo, evo, mladi vinogradari, i bitno je, evo, da ova naša tradicija, naš brend oko vina, oko našega kaštelanskog crljenka ne zamre, nego, evo, da postoje mladi ljudi koji će dalje podizati taj naš brend. Normalno, ovim putem, evo, čestitam svim poduzetnicima koji su, evo, dobili ove potpore. Grad će im naravno biti uvijek tu na raspolaganju, i ono što posebno moram naglasiti, Razvojna agencija grada Kaštela je uvijek na raspolaganju našim poduzetnicima pri pisanju, evo, projekata, poziva za sredstva, bilo od strane grada ili bilo koje druge institucije. Kao primjeri potpora izdvajaju se pivovare i sportski projekti. I evo, ovim putem se želim zahvaliti gradu Kaštelima što su još jednom prepoznali našu potrebu za širenjem proizvodnje. Ova potpora će nam jako značiti zato što svakako planiramo širiti proizvodnju, zaposliti još ljudi i nabaviti, ovo će ići najviše za nabavu nove opreme. I evo sada, nakon dugogodišnje karijere u profesionalnom sportu, sam odlučio zajedno sa suprugom otvoriti jedan fitness studio koji se bavi, jeli, stot pilatesom i grupnim treninzima na pravi reformer, i mislim da je to prvi put ovdje u Kaštelima da imamo taj tip treninga, i eto, mislim da je to nešto što je novo i što je jako dobro, i vidim super budućnost u tome, i hvala gradu koji je prepoznao to isto, i uvjeren sam da će sve biti ok. S obzirom da su Kaštela poznata po svojoj bogatoj vinskoj tradiciji, poticaj za vinogradare pokazao se kao pun pogodak. Proizvodnja je vinarstvo, vinogradarstvo, i ova potpora već dugi niz godina meni jako dobro dođe i svima nama, zbog situacije koja je malo s poljoprivredom, a naročito što sam ove godine zatražio za navodnjavanje. Ova godina je bila jako gruba sa sušom i dosta će mi to pomoći u proizvodnji. Ali tu ima još jedna bitna stvar što je napomenuo gospodin Denis, gradonačelnik, da se mladi ljudi počinju već to nešto oko toga baviti. Ja bi se mogao ovdje, ja sam peta generacija koja se isključivo bavi vinarstvom, vinogradarstvom. I ima sada neka nova, prije neki dan mi malo diplomirala na lozi Crijerak. Tako da bi to sada, uz ove potpore, da bi tu mogla se neka priča pozitivna odigrati. Petu godinu za redom pomaganjem poduzetnicima i poljoprivrednicima grad Kaštela jasno pokazuju posvećenost lokalnih vlasti u jačanju gospodarstva i očuvanju tradicionalnih vrijednosti.